Na nama, kao opozicijskoj stranci, je da u ovom trenutku djelujemo pritiskom. I zato vam hvala što ste danas ovdje. Jer i vi sudjelujete u nečem iznimno važnom. A to je natjerati ovu nesposobnu vladu da makar nešto malo napravi kako bi se poboljšao život ljudi. Djelovati je trebalo u 10. i 11. mjesecu. Što je jedino što je vlada tada bila u stanju napraviti? Zamrznuti cijene goriva. I kad su se te cijene odmrznule, gle čuda, one su narasle. Branko je prije par dana rekao da je to efekt opruge. Kad ti zamrzneš cijenu, ako nemaš drugih mjera, kao što su one konkretne koje smo predlagali, novi način obračuna PDV-a na gorivo, smanjenje trošarina, odnosno plivajuće trošarine, ako nemaš takvih mjera, onda cijena samo skoči gore. I to se desilo sa gorivom. Cijene su skočile, vlada je danas ponovno zamrznula cijene goriva, ali gle čuda, sada na višoj razini nego što je to bilo u 11. i 12. mjesecu. Zašto? Jer se kasni, jer se ne radi.